lanterne žive na pučini i rubovima kopna. Nom objavljena monografija fotografijama i riječju okuplja priče, legende i život na lanternama duž čitavog Jadrana. Zasvitli, zasvitli, bar još jedan put. Zasvitli, zasvitli, pogrimi Škurecu. Bilo je tu ljudi koji su čuvši za naše istraživanje, avanturu svjetionika, u to vrijeme smo zvali taj terenski dio, javljali se sa svojim pričama. Pa tako jedan svjetioničar koji je 70. godina boravio na Poreru, pripitomio je dva galeba. Nevjerojatno koliko je čovjek usamljen kad mora razgovarati sa pticama, a i one s njim. Postoji svjedočanstvo sa otoka Glavata, gdje se navodno 50. godina svjetioničari sa obiteljima zabarikadirali u kuću zbog olujnog nevremena koje je upravo nailazilo. Izišli su van i sve je bilo porazbijano, a otok pun ribe. Pijavica je prošla pored otoka i iskrcala ribu na otok. Nije to jedinstven slučaj, takvih je bilo, ali evo, takve priče recimo smo spasili od zaborava. Moj otac je bio svjetioničar i njemu sam posvetio knjigu. On je, nažalost, otišao je prerano. I ne samo njemu, nego svim svjetioničarima koji su taj život nekako zadržali za sebe samozatajno, a proživjeli su svašta. Dakle, živjeli smo na otoku, dakle, jedan specifičan način življenja, jedno djetinjstvo provedeno na poseban način i evo, to je sve protkano i sada i u knjizi. Jurica Gašpar je kod mene svojedobno radio diplomski. On je jedan od onih koji su i diplomirali, a na ovakav način, ajmo kazati, i specijalizirali. Puno let je prepasalo kad su nam te zeli ugasili drago svitlo, a nikad nisu smeli. Školj mi je zgubil dušu. Koliko ste milja otprilike prošli? Tisuće milja od sjevera do juga Jadrana, preko desetak jedrenja, pa o svom osobnom angažmanu što se išlo par puta, pa kopnom 30 puta, pa ćemo čuti kako doživljavaju ti ljudi jugo, pa kako doživljavaju samoću, kako doživljavaju, ne znam, situacije u kojima su ostali bez hrane, pa čak i kako su doživjeli rat na svjetioniku. Bilo je vjenčanja na svjetionicima, bilo je priča gdje su se ljudi zaljubili, a ima jedna zanimljiva, recimo, da je čovjek toliko bio ljubomoran da je otišao na svjetionik i oteo je prijatelju ženu pred vjenčanje i odveo je na svjetionik samo da se ne uda za njega. Moja